dok je sve mirno, lijepo i sunčano, list živi svoj miran i tih život na grani. Postaje čaroban dok se sunce ogleda u njemu, a onda list mijenja svoje boje u širokom spektru i stvara čaroliju boja i zvukova. Ali sljedeći nalet vjetra može ga otpuhati bilo kamo. Tu i počinje njegova tužna priča. Ovo je Turopolje, u Turopolju mi je Stašica mala mlaka i nada u sretniju budućnost. Ja sam Svjetlana, ja sam Ukrajinka. Došla u Hrvatsku svojoj obitelju, skoro bude oko 2 godine u 3. mjesecu, zbog rata u Ukrajini. Mi smo z grada Harkiv koji je blizu Rusiji i nema šansa bila tamo ostati. U Hrvatsku mi došli zbog toga što imamo tu prijatelji koji dugo živu i oni nas pozvali. Ali nam jako sviđa Hrvatska, jako lijepa priroda, a najljepši tu i dragi ljudi. Ja sam završila fakultet učiteljice, a zbog toga što malo znam jezik i ne imam još stalno boravka, radim čistačice, ali najbitnije je to što mi svi zdravi i živi. Možete li nam malo usporediti ukrajinski i hrvatski jezik? Jako slični jezik i ne bilo teško to naviknuti. Može malo krivo pričajem, ali razumijem dosta. Dobar dan hrvatskoj je dobri den ukrajinskoj. A jako čudno slovo polako, bo mi toga ne razumijemo kako to sve polako. U nas sve ide na brzini. I kak ljudi kažu polako, ja to razumiju, ne znam daže kako to, relaks. Koji su vam planovi za budućnost? Za budućnost, znajte, zbog rada mi više ništa ne planirujemo. Mislim, svi živi i sve bude dobro, ali imate dobar život, mislim tak. A gdje to bude u Hrvatskoj ili u Ukrajini, ja još ne znam. Što je za vas nada? Nada za nas to završenja rata, povraćanja doma u Ukrajinu. Može biti preljepša država, ali doma najljepša. Hvala vam.